Assalamu alaikum, cijenjeni gledalci ovog kanala. Gledate hudbu iz centralne džamije Iliđa. Hudbu će kazivati imam ove džamije, Resul Efendija Alić. Hvala Allahu Đalešanuhu, gospodaru nebesa i zemlje koji u ovom mubarek džumanskom danu kuće svoje džamije ukrasi najljepšim ukrasom, onima koji u Allahove kuće dolaze da gospodaru nebesa i zemlje na seđdu padaju. Neka je salavat i selam na učitelja svijeta koji nas poduči da u ovom mubarek džumanskom danu ima jedno vrijeme kada će naše dove kod Allaha uzvišenog biti primljene, pa nas Resulullah poziva da to vrijeme tražimo. Neka je salavat i selam na plemenitu porodcu Resulullahovu, uzorite i plemenite ashabe, na naše čestite pretke, one koji su vjeru svoju ljubomorno čuvali, dijelom je svjedočili, tebi i meni u emanet ostavili da je čuvamo, dijelom svjedočimo i prenosimo na generacije koje dolazi. U ovom mubarek danu salavat i selam donosimo na gazije i šehide naše domovine, one koji su dijelove tijela svoga dali, krv svoju prolili i živote dali, da bi mi danas u slobodi, hvala Allahu, mogli gospodaru nebesa i zemlje na seždu padati. Poštovana braćo, vjeri cijenjeni džemat, kroz dunjalučki hod hodimo s željom da iskrenog prijatelja imamo. Ako želi iskrenog prijatelja, neka zna, Kur'an mu je dovoljan. Družeći se s Kur'anom, učeći i proučavajući kur'anske ajete, naići ćemo na mjesta, na ajete ili sure u kojima uzvišeni Allah dželešanuhu zaklinje se određenim pojavama i stvarima, jer je u tome velika pouka za tebe i za meni. U suri Asr, Allah dželešanuhu zaklinje se vremenom, kako bi tebe i mene podučio da je vrijeme tvoj i moj glavni kapital. Jer kada bi sve na ovom dunjaluku imali, ali ako vremena ne imamo, isto je kao da ništa ne imamo. Na našim kahvama, u međusobnim razgovorima, često se žalimo jedni drugima da se stvari oko nas jako brzo dešavaju. Žalimo se da nam poprilično nedostaje bereketa u svemu, pa i u vremenu. I mi sami, a i ljudi oko nas, često dane na dunjaluku provode u besposlicama i u onim stvarima koji se njih uopće ne tiču, na koje nemaju nikakvog uticaja i od kojih nemaju ama baš nikakve fajde. Ti i ja ovim dunjalkom hodimo i neka nam na umu bude da živimo između dva tekbira. I to onoga tekbira kada se rodimo pa nam na desno uho ezan prouče i onoga tekbira s kojim nas ovog svijeta klanjajući dženazu ispraćaju. Neka nam bude na umu da je Hasan el Basri jedne prilike ovako kazao: o sine Ademov, ti si samo dio dana, a kada prođe jedan dan, prošao je i dio tebi. Jedne prilike, alejhi selam, savjet ashabima dade. Savjet kojeg ti i ja itekako moramo čuti, dijelom posvjedočiti. Jer pripadamo ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Veli alejhi selam ovako: neće se čovjek pomjeriti na sudnjem danu sve dok ne bude pitan za četvero. Za život svoj, u šta ga je proveo, za mladost svoju, u čemu ju je proveo, za imetak svoj, kako ga je zaradio i kako ga je potrošio, i za znanje svoje, je li po njemu radio. Braćo u vjeri, za život svoj ti i ja ćemo pitani biti, a i život i smrt Allah nam dade da bi nas kušao ko će djela dobra imati. Koliko život svoj ti
ti i ja namazom ukrašavamo? Koliko život svoj ti i ja Kur'anom ukrašavamo? Koliko život svoj ti i ja sadakom ukrašavamo? Koliko život svoj ti i ja lijepom riječu i lijepim mišljenjem o drugom ukrašavamo? To su pitanja s kojima vjernik svakodnevno živi. Tvoj i moj život na ovom dunjalku, on je vrijedan samo onoliko koliko ga ti i ja dobrim djelima ukrasimo. I smrt, i ona nas uči kako život svoj da živimo. Jer i imetak, i porodica, i djela, ona će tebe i mene dopratiti do staništa koje se kaburom zove. A kući će se vratiti i imetak i porodica. A na jahalici koja se tabut zove s tobom i sa mnom u kabur će samo poći tvoja i moja djela. Zato, braćo, vrijedni smo na ovome dunjalku i naš život je vrijedan samo onoliko koliko ga dobrom ukrasimo. Iskoristimo vrijeme koje je pred nama da život svoj provedemo u pokornosti gospodaru nebesa i zemlje. Da nam jedina briga bude i njegovo zadovoljstvo, a blago se onome ko sutra dođe pred Allaha, a Allah s njime bude zadovoljan. Draga moja omladino, braćo, za mladost u čemu smo je proveli, pitani ćemo biti. Gdje je naša omladina? Dragi moji mladići, gdje vrijeme svoje provodite? A mladost, to je proljeće tvog života. To je najplodnije razdoblje u tvom životu. A jel džajz, jel moguće da se najplodnije razdoblje u životu provodi u kafani, u kladionici i u nargila baru? To je pitanje, mladiću, s kojim odavde danas moraš izaći. Jer za mladost, u šta smo je proveli, pitani ćemo kod Allaha biti. Nećemo se pomjeriti na sudnjem danu dok odgovor za to ne dadim. Nije džajz to razdoblje najplodnije u životu u kafani provesti, u kladionici, u besposlicama, u onim stvarima koje se tebe ne tiču, od kojih ama baš nemaš nikakve fajde. Valja to razdoblje najplodnije u životu iskoristiti u hizmetu svojoj vjeri. Valja se malo žrtvovati za dobro i za dobrobit zajednice i služiti. Završimo škole. Očekujemo posao odmah. Smatramo da nam je danas, dragi moji mladići, poniženje kada se neko zovne da radimo za 100, 150 ili 200 maraka na dnevnicu. To danas na kahvama smatramo poniženje. Zašto? Zato što imamo roditelje koji nas isprate sa 5 maraka ujutru i dovoljno nam je. Da ljenčarimo čitav dan u nargila baru. A poniženjem smatramo kada se neko pozove da na dnevnicu danas nešto odradi. To smatramo poniženjem. A bit ćemo pitani za mladost kako smo je proveli. Mladići moji, koji ste danas najljepši ukras ove džamije, vaše okupljanje u džamiji, vaše okupljanje u biblioteci, na fakultetu, vaše okupljanje da učinite nešto za dobrobit ove zajednici, ovog ummeta, to ljepotu daje ovome ummetu. I ponovo će to ovaj ummet dovesti na ljestvicu najbolje zajednice, najboljeg ummeta. Nemojte nikad zaboraviti, dragi moji mladići, da su prvi hizmećari vjeri, koji su nesebično sebe davali na putu dobra, na putu znanja, bili omladinci oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nemojte zaboraviti da je Hazreti Omer imao 27 godina kada je primio islam. Nemojte zaboraviti da je Sa'd ibn Ebi Vekas imao 17 godina kada je primio vjeru. Nemojte zaboraviti da je Zubeir ibn Avvam, najugledniji i najhrabriji među ashabima, imao 16 godina kada je primio islam. Nemojte zaboraviti na Talhu ibn Ubejdullaha,
onoga za kojeg poslanik kaže, ako hoćete da vidite živog šehida koji hoda po zemlji, pogledajte Talhu ibn Ubejdullaha, koji je imao svega 14 godina kada je primio islam. Nemojte, momci, zaboraviti da su naši očevi, borci, oni koji su živote svoje dali, imali po 17, 18, 19, 20, 25 godina, kada su ustali da brane čast, dostojanstvo, din i toprak svoj. To nemojte nikad zaboraviti. Za mladost svoju, bit ćemo pitani. Zato nemojmo sebi, dragi moji mladići, dozvoliti da mladost u korov grijeha i poroka zarasti, pa da život pred tobom potpuno pust ostane. Braćo, nećemo se na sudnjem danu pomjeriti dok ne položimo račun za imetak svoj. Bit ćemo za njega pitani. Kako smo ga zaradili? Kako smo ga potrošili? Je li nam halal? A halal i haram su jasni. Tako nas poduči Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Iza nas je noć, kako su je nazvali, najluđom, u kojoj su ljudi blagodat vremena, blagodat još jedne godine započeli sa haramom, sa alkoholom. Pa zar u tome ima hajra? Zar pametan čovjek blagodat godine i vremena s kojim gospodar nebesa i zemlje časti ga započinje sa haramom? Koliko je ljudi, braćo, među nama koji su tu noć proveli s društvom za stolom koje konzumira alkohol samo zbog jednog razloga, ni zbog čeg drugog, a ne piju, a ne konzumiraju alkohol, ali samo zbog jednog razloga. Šta će društvo reći što nisam došao tu noć? Koliko nas, braćo, sinove svoje i kćeri svoje ženimo i udajemo uz alkohol, samo zbog jedne stvari. Samo iz straha šta će rodbina reći i iz straha neće mi doći na svadbu. Ne moraš ni doći. Ali moje dijete neće krenuti svoj put životni s onim s čime Allah nije zadovoljan. Jer kako očekivati da mu život bude normalan ako ga započne s onim što je nenormalno? I to samo iz straha šta će drugi reći. A šta će Allah reći? Braćo, spremni smo zbog toga šta će drugi reći ići u prokletstvo, a Allah je prokleo i njegov poslanik alkohol u bilo kojem smislu i društvo u bilo kojem smislu. Sjediš za stolom, ne piješ, ali si za stolom gdje se pije alkohol, isti si koji oni. To ti je Allahov i poslanikov sud, nemoj. Spremni smo ići u to prokletstvo samo zato da nas ne bi društvo, rodbina kudili i samo zato što nas je strah šta i kako će reći. A šta će Allah reći? Nećeš se pomjeriti na sudnjem danu dok dževab ne dadneš za imetak. Šta ćeš mu kazati? A on tebi se ovako obraća. Ako se moj rob, radi mene sustegne bilo kojeg harama, upišite mu to kao dobro djelo. Ako se moj rob sustegne od bilo kojeg harama, upišite mu to kao dobro djelo. Sretan je onaj, braćo, koji uz pomoć svog imetka trguje sa Allahom, a najbolja trgovina je sa Allahom dželešanu. Klanjaš namaz, u trgovini si sa Allahom. Učiš Kur'an, u trgovini si sa Allahom. Daješ sadaku, u trgovini si sa Allahom. Govoriš lijepe riječi, u trgovini si sa Allahom dželešanu. 100, 500, 1000, 2000 dirhema, Osmane, evo ti, daj nam karavanu, prodaj. Na kojoj je 100 deva natovareni svime onim što je potrebno stanovnicima Medine u doba glad. A Osman njima kaže, ne možete vi to meni platiti. Ne postoji bola na dunjaluku, novac kojim se može platiti to što si ti danas ovdje. Nema ga. Ne postoji, kaže Osman,
nema te pare koju možete platiti ovu karavanu, jer ima neko ko će više platiti za nju. Pa ko će više platiti, Osmane, nego mi? Mi smo najbogatiji ljudi. Mi imamo milione. Ko će više, Osmane? Kaže Osman, platit će meni moj gospodar i zato ja svu ovu karavanu, 100 deva, dajem radi Allaha da nahranite stanovništvo Medine. Koliko smo spremni radi Allaha žrtvati? Šta će mi reći onaj što nisam donio za 100 alkohol kad sam sina ženio? Meni je moj gospodar preči od bilo koga iz moje rodbine. Šta i kako će mi kazati? Jer je meni bitno šta će meni moj gospodar kazati. Za imetak ćemo biti pitani. Zato povedimo računa kako i šta s imetkom svojim radimo. Za znanje bit ćemo pitani, a nisu isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. Braćo, do danas ovo što niste čuli, zato niste odgovorni bili. Od danas ovo što smo čuli, itekako smo zato odgovorni. Jer nisu kod Allaha isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. Od danas ti i ja znam. Znanje je možda jedan od najvećih razloga danas, jer smo ga otuđili od sebe, jer smo sklonili čitab od sebe, jer malo čitamo, malo učimo, malo proučavamo. Možda od ključnih razloga zašto smo u danas ovakvom halu je to što smo se udaljili od prve riječi kuranske, uči, čitaj, proučavaj radi Allaha. Za znanje bit ćemo pitani. I zato nek nam bude na umu da je poslanik uvijek dovu učio. Gospodaru, sačuvaj me od znanja od kojeg nemam nikakve koristi. Braću u vjeri, najveći gubitnik je onaj koji izgubi vječnost jer nije znao živjeti dunjalučki život. Izgubiš ahiret zato što ne znaš dunjaluk da proživiš. Možeš i meta kojeg imaš izgubiti, a onda ga uz Allahovu pomoć opet nadoknaditi. Možeš izgubiti funkciju, položaj, pa se opet tome ili čak boljem vratiti. Ali kad ti i ja izgubimo smisao života, kad ne ispunimo zadaću koju nam je gospodar nebesa i zemlje povjerio, kada ne doživimo njegovo zadovoljstvo, znajte, braćo, onda smo najveći gubitnici. Čuvajmo vrijeme koje imamo. Još jedna godina je pred nama. Još jedan dio života nas teči. Čuvajmo vrijeme koje nam je Allah dao, a kojim se zaklinje u Kur'an. U tom vremenu povedimo brigu o svome životu. Jer će samo uspjeh postići oni koji vjeruju i dobra djela čini. Jer će samo uspjeh postići oni, kako Kur'an kaže, koji strpljenje, sabur i istinu jedni drugima preporučuju. Čuvajmo svoju mladost, draga moja omladina. Čuvajmo svoj imetak i čuvajmo svoje znanje. Provedimo to onako kako kaže Ibn Kajim lijepo. Traćenje vremena gore je od smrti. Smrću se rastaješ sa dunjalukom, a traćenjem vremena rastaješ se sa Allahom. Gospodaru, naš grijeh nam naše oprosti, isto onaj koji prašta i prašta i uvijek. Amin. Elaj nasan al kelame, abilgan li dvam kelame. Gledali ste hutbu iz centralne džamije Iliđa. Vidimo se inšallah u sljedećoj epizodi. Assalamu alaikum.